a sada ćemo vidjeti definitivno najljepše modele naše Grete Gudelj. Pa krenimo! Draga Greta, moram ti reći da je došlo nekoliko prekrasnih mailova na naš Facebook o tvojim kaputima. Žene su očarane kako se tebi sviđaju kaputi Grete Gudelj. Izuzetno i tako pametno i mudro oblače ženu. Red u Celebrity Makeoveru je došao na odabir, pa... Ja moram priznati da ova stola me oborila, jer ja znam da ću je nositi dugo godina i da ću se igrati s njom na 100 načina. I puno hvala, Greta. To je znači zadnji izlaz. Kad je glamurozna, ti jesi ti Pingir Bergman i ljepotica 60-ih, 70-ih, ona to je. Što još reći, Greta, rasprodaje još uvijek ili? Rasprodaje do daljnjeg, imamo akcije, a sad se radi proljetna kolekcija i za cirka mjesec dana je u prodaji, jer već krajem drugog, a onda krećemo na ljetnu. Greta je vrijedna kao i uvijek, zato dođite, pogledajte, nalazimo se u Gundulićevoj kojem broju? 29A. 29A. Mi žurimo dalje, Greta, hvala ti lijepo. Ok, Mija će mi doći na kavu, sve u redu. Tako, a i uvijek pogledam modele. Evo, ok, idemo.